Dobar večer, poštovanje. 20 godina sam čekao ovaj trenutak. Naime, do prije 20 godina sam ja, kao što neki vjerovatno pamte, živio i radio u Sarajevu i bio pred ekranima. Zahvaljujući jednom dogovoru sa Senadom Hadžifejzovićem, došli smo do ideje da bi se mogla pokrenuti ova emisija. Sam zahvalan čitavoj ekipi Face TV što smo uspjeli pokrenuti. Vrijeme su odgovornosti, to je naša nova emisija, koja će ići u ovom terminu subotom pred našim glavnim vijestima. Vrijeme su odgovornosti. Šta bi to trebalo značiti? Dakle, to je vrijeme u kojem vi, ja i naši gosti ćemo raspravljati o temama naše civilizacije, naše kulture, naše duhovnosti, filozofske, teološke, književne i druge teme. Ja se nadam da će emisija trajati, ali ovih prvih 8 emisija smo se odlučili za jednu vrlo bolnu temu, a to je tema suočavanja sa posljedicama ratnih zločina. Dakle, sa samim ratnim zločinima i sa posljedicom. I zato mi je vrlo drago što sam uspio iz Zagreba dovući, da tako kažem, mog dragog poznanika Eugena Jakovčića, aktivista i medijskog koordinatora u Dokumenti, Centar za suočavanje s prošlošću, i također aktivist u koaliciji za Rekom. Eugene, hvala što ste došli. Hvala na pozivu i evo, drago mi je za vašu emisiju. Eugene, šta je to Dokumenta, Centar za suočavanje s prošlošću? Pa evo, još jednom pozdrav vama i naravno uvijek je, kad govorimo o suočavanju s prošlošću i ratnim zločinima, uvijek je, kad sam u Sarajevu, uvijek ima neku posebnu odgovornost i neki posebni senzibilitet, s obzirom da je, za razliku od svih drugih država na prostoru bivše Jugoslavije, Sarajevo i Bosna i Hercegovina su pretrpili najveće gubitke i to je zapravo teška rana koja se, kao što ćemo vidjeti, nadam se, kroz ovu emisiju i čuti, zapravo vrlo teško sanira. Još uvijek živimo s tom prošlošću dan danas, neovisno što je od rata prošlo evo skoro 30 godina. Ja sam inače novinar, aktivist sam Dokumente već 10 godina. Dokumenta je nevladina organizacija koja zajedno sa Fondom za humanitarno pravo iz Beograda i još nekim drugim rijetkim organizacijama bavi se vrlo fokusirano na utvrđivanju činjenica, odnosno prikupljanju podataka o žrtvama, odnosno ljudskim gubicima, svim stradalima. Mi mislimo da je prikupljanje tih podataka jako važno kako se brojkama ne bi manipuliralo kao što se manipuliralo u prošlosti. Dokumenta također monitorira suđenja za ratne zločine. Moje kolegice i kolege sjede na svim suđenjima za ratne zločine kojih je, nažalost, sve manje i manje u Hrvatskoj. Pratimo što se događa u regiji, pratimo Međunarodni kazneni sud za bivšu Jugoslaviju i Dokumenta također potiče, koliko je gotovo u njenoj moći, zapravo kulturu sjećanja i potiče zapravo prije svega gledanje u ogledalo vlastitog lica i vlastite odgovornosti. Ok, dakle, ali Dokumenta je pristupila osnivanju koalicije za Rekom. Što je to točno koalicija za Rekom? Kad je ona počela postojati? Pa mi smo u Dokumenti, Fondu za humanitarno pravo i još u velikom broju organizacija civilnog društva na prostoru bivše Jugoslavije u jednom trenutku uvidjeli da suđenja za ratne zločine nisu dovoljna. Iz današnje perspektive vidimo čak ni da tribunal nije uspio, Međunarodni haški tribunal, dovoljno napraviti na suočavanju s prošlošću. I mi smo procijenili, znači, negdje još zapravo od listopada, oktobra 2008. je formirana ta velika koalicija civilnog društva. U Prištini. Tako, koje i ona ima zapravo, to je jedna jedinstvena akcija civilnog društva za osnivanjem međudržavne komisije za utvrđivanje činjenica o ratnim zločinima i zapravo sačinjavanje registra svih žrtava. Kažete međunarodna komisija. Što bi to trebalo točno znači? Pa to je komisija koja bi trebala uključiti sve zemlje koje su zapravo slijednice bivše Jugoslavije, od Slovenije do Makedonije. Komisija bi se bavila, kao što sam rekao, znači prikupljanjem, odnosno utvrđivanjem činjenica o ratnim zločinima i sačinjavanjem registra žrtava, i to zapravo u ratovima od 1991. znači, pa do sve 2001. znači, kad su završili posljednji sukobi Kosovo i Makedonija. Dokud se stiglo?
Pa mi smo kao koalicija za Rekom zapravo u jednom trenutku organizirali smo veliku, ja bih rekao, regionalnu debatu u kojoj smo uključili sve zainteresirane strane. I to ne samo obitelji žrtava, ne samo ljude koji su direktno stradali u ratu, nego smo zapravo uključili i umjetnike i široku, ja bih rekao, ono društvenu zajednicu i napravili smo oko tog mehanizma tranzicijske pravde regionalnu debatu i zapravo nakon toga smo krenuli u drugu fazu gdje smo ušli u direktne razgovore sa političarima. Tu su nam jako puno pomogli bivši hrvatski predsjednici Stjepan Mesić, a pogotovo Ivo Josipović i zapravo formirali smo jedno međudržavno, jednu skupinu koja se bavila i koja je zapravo utvrdila što bi trebao biti taj REKOM, ta regionalna komisija. I sada smo u fazi zapravo da države krenu u proces prihvaćanja tog REKOM-a u parlamentima i da zapravo osnujemo takvu jednu komisiju. Nakon što pogledamo anketu, mi smo napravili jednu anketu, vi ćete nam pojasniti ko od tih predstavnika zemalja doprinosi, a ko malo stopira stvar, kome to nije drago da se ta komisija, jer da je svima drago, ta bi komisija već postojala. Slažem se. Dakle, ja molim sada našu režiju da nam prikaže jednu anketu koju je naš kolega Admir pripremio. Ja sam zamolio da se pita naše sugrađane ovdje u Sarajevu kako oni gledaju na proces suočavanja sa zločinima, je li misle da je potrebna takva jedna komisija. Vidjet ćete kako su razgovori jako zanimljivi. Mislim da je jako dobra anketa. Režija, izvolite. Je li prema vašem mišljenju potrebno utvrditi sve činjenice o ratnim zločinima i drugim povredama ljudskih prava u regiji? Jeste, ali to nemoguće. Zašto? Zato što bi trajalo 100 godina. I bavili smo je 100 godina bi se ratom bavili. Absolutno, nego šta? Naravno da je potrebno. U ovakvoj državi nije, ali trebalo bi da je moguće. Naravno da jeste. U čitavoj regiji. Apsolutno, ali to je veoma teško postići. Zašto? Pa zato što je mnogo učinjenih zlodela i dalje se čine mnoga zlodela u svim oblastima. Laž, konstantno laž i kao takvo stanje, nasilje samo se nastavlja. Je li to moguće uraditi? Da, Bog da. Ne, nije. Zašto to mislite? Zato što do sad nisu uradili, mislite da bi mogli? Nikad, nikad. To krivo Drino niko nije ispravio, niti će. Nikad. Nikad nemojte dobati to nikad. Imaju organi, ima sud, ima tužilaštvo, pa nek rade svoj posao. A i nemaju ni volje. Neće oni odozgo koji su za sve i krivi. Postoji li kakav način da se to riješi? Ima, riješi se glavnina problema, ostalo se prekida. Ovo što je ispred i oko nas, nemoguće. U čemu je problem? U ljudima koji bi to trebali uraditi, a neće da urade. Ne, nije, sumnjam da je moguće. Je li do nas, do ljudi? Pa i do nas, između ostalo. Zašto? Pa postali smo inertni, ravnodušni i pomirili smo se sa situacijom. U nama, jer mnogi neće da priznaju zločine. E, to je problem. Jedina istina na osnovu podataka je relevantna za sve nas. Je li moguće to uraditi prema vašem mišljenju? Mislim da nije moguće u skorije vrijeme, ali bez toga nema pomirenja. Nema života bez toga. Ima li suživota bez toga? Ima nadzor. Teško, znači to je potrebno utvrditi da bi se mogla živjeti dalje. Ima života, uvijek su dobri ljudi, dobro slažu, samo imaju oni što podmeću vatru i oni onaj uživaju u tome. Svako se mora izviniti za ono što je uradio, pružiti jedan drugom ruku da se pomire, valjda je to jedino pametno. Eto, vidjeli smo da su neki ljudi optimisti, uglavnom svi pozitivno manje više reagiraju na samu potrebu da se takva komisija, tako jedno tijelo o formi. Ali čuli smo dvije zanimljive rečenice. Jedna gospođa kaže, pomirili smo se sa zločinima. I druga kaže, ipak, to bi možda bila poruka te ankete, ipak je važno da pružimo jedni drugima ruke. Ajmo od ove prve rečenice. Dakle, 10 godina slušate te užasno teške priče, radite direktno sa obiteljima stradalih, preživjelih teških zločina i je li osjećate nakon 10 godina rada u dokumenti i u ovoj koaliciji da su ljudi već pomalo
rezignirani, da su se prepustili? Pa, postoje različita mišljenja o procesima suočavanja s prošlošću na prostorima bivše Jugoslavije. Postoje oni koji su zapravo apsolutno pesimisti i smatraju da se gotovo nije napravilo ništa, ali pritom se zaboravljaju možda neke važne povijesne činjenice, koliko je i jednoj Njemačkoj, koja je danas možda uzor o tome. Južna Afrika. Južna Afrika ili zapravo neke zemlje koje se zapravo nikad sa svojom prošlošću na europskom kontinentu nisu suočile. I ja ne bih rekao da nije napravljeno ništa. Radi se po pojedinim zemljama. Imali smo suđenje i na svu sreću imali smo Haški tribunal, koji je ipak uspio nadići sve slabosti u tom trenutku koje je regija neposredno nakon rata, pogotovo pravosuđa, imala. I mi smo naprosto u jednom trenutku uvidjeli i imali smo, kad sam spomenuo predsjednike Mesića i Josipovića, prije 10 godina, 5 godina, ja bih rekao to je bio zlatni trenutak kojeg smo nažalost propustili. To je bio trenutak kad smo na ovim prostorima imali donekle pristojne političare i donekle pristojne strukture u institucijama koje su hrabro, neki čak hrabro krenuli u taj proces suočavanja, prihvaćanja, gledanja u vlastito zapravo sebe u ogledalo zapravo i zločina koje je tvoja strana u ratu napravila, a ne ono što imamo na dijelu sad da zapravo svak upire prstom u onoga drugoga, a ne gleda zločine vlastite strane. U tom kontekstu smo izgubili zlatni trenutak. Međutim, mi dalje smo, i ja potpuno razumijem i iščitavam zapravo što građani i građanke u ovoj anketi žele poručiti, a poruka je zapravo identična našoj. Pomirenje bez zajedničkog regionalnog utvrđivanja činjenica je zapravo nemoguće. Pomirenje ne može biti zatvoreni politički proces svake od pojedinih zemalja. To nije unutrašnje pitanje Hrvatske, pa će se sad Hrvatska sama s time baviti. To je zapravo pitanje regionalno i mi smo tu, kažem, imali u jednom trenutku podršku političara i mi inzistiramo na tom regionalnom, baš zato što je gotovo nemoguće na nacionalnoj razini utvrditi zločine. Ja ću to dati vašim gledateljima i vama kroz jedan vrlo plastični primjer. Ako imate pripadnike JNA, paravojni srpski postrojbi koji su činili zločine na području Vukovara, oni su sada kao državljani Srbije u Srbiji, žrtve su u Hrvatskoj, traže pravdu, sudsku, svaku drugu. Kako to možete napraviti ako nemate suradnju političkih struktura Srbije i Hrvatske, pravosuđa, tužilaštava i tako dalje? O Bosni i Hercegovini, gdje su i Hrvatska i Srbija imali prilično, znamo kakvih sve, to su sudske utvrđene činjenice i pred Hagom, kako su u pojedinom trenutku političke strukture imale u ratu u Bosni i Hercegovini i od strane Hrvatske i Srbije. I u tom kontekstu zaista mi mislimo, i kao što su gledatelji rekli, to je jedan minimum. To je minimum civilizacijski da zapravo zajednički prihvatimo brojke, da utvrdimo zapravo registar svih stradalih i da to svi prihvatimo i da oko toga ne polemiziramo. Zahvaljujući Mirsadu Tokači i drugim ljudima, pomalo se već te brojke mogu smatrati utvrđenima, manje više. Bosna i Hercegovina to, čini mi se, ima utvrđeno. Hrvatska otprilike ima i naravno postoji uvijek u svakoj zemlji određeni broj nestalih ljudi i traga se za tim nestalima. Prije nego što vas pitam, jer neću vas previše gnjaviti o tome šta se točno događa u Bosni i Hercegovini, jer gost iduće emisije je Dino Mustafić, redatelj, koji... Zagovarač koalicije za rekom. Da, on je zagovarač koalicije i on savršeno dobro poznaje. Pa ćemo iskoristiti Dina Mustafića u drugoj idućoj emisiji, iduće subote, da nam on objasni šta se točno događa sa koalicijom unutar Bosne i Hercegovine. Ali ja sam već bio nekako najavio moje malo zajedljivo pitanje. Ko tu opstruira? Dakle, nakon, vi kažete, dobre suradnje sa Mesićem i sa Josipovićem, stvar je nekako u Hrvatskoj zapela. Zašto Kolinda Grabar-Kitarović nema, očito, meni se čini, nema interesa da podrži koaliciju? Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović je zapravo, ona je
možda prije nekoliko mjeseci odbila primiti Natašu Kandić. Ja ne moram, iz Fonda za humanitarno pravo. Direktoricu Fonda za humanitarno pravo. Ne moram govoriti što to zapravo znači i koliko je zapravo... Kojim riječima je odbila? Pa zapravo imali smo s druge strane šutnju. Nismo imali nikakvu reakciju. Znači, nakon opetovano traženje da predsjednici Kolindi iznesemo ove teze, odnosno da je podsjetimo da bi trebalo u krajnjem slučaju zapravo poštivati kontinuitet vlastitog ureda i prethodnika na mjestu predsjednika Republike, zapravo imali smo potpunu šutnju i nismo uopće imali nikakvu reakciju, osim te da nas je preusmjerila prema premijeru i da se zapravo vlada bavi tim pitanjima, da ona kao predsjednica u tom kontekstu nema ovlasti. Međutim, ono što je problem, što smo mi vidjeli, a to je da se svi pozivaju na taj civilizacijski minimum, kako sam rekao, a to je da se utvrde činjenice, svi govore o svim žrtvama u raznim prigodama. Međutim, kad treba doći do onog konkretnog, zapravo da se evo osnuje nešto što već zapravo, što je civilno društvo prilično raskrčilo put ka tome, kad političke strukture suočimo s tim, mi imamo zapravo blokadu. Zašto? Pa ja mislim da je na dijelu ono što Nerzuk Čurak, profesor, vrlo lijepo kaže, odsustvo rata, ne mir, ali nemamo pravdu. Mi je nemamo, i vidjeli ste u ovoj anketi, građani nemaju taj osjećaj da je pravda dosegnuta. Iako su i bila suđenja, iako, na primjer, sud Bosne i Hercegovine, za razliku od pravosuđa u Hrvatskoj i Srbiji, prilično uspješno i uporno procesuira ratne zločine. Međutim, vlada ta jedna atmosfera zapravo nacionalističkog govora gdje je svak usmjeren prema samome sebi. Sve se zapravo promatra i rat se nikad kao u ovom trenutku na prostorima bivše Jugoslavije ne promatra isključivo iz vlastite etničke strukture. Prije donošenja presude u predmetu Prlić i drugi, vrlo ozbiljne presude za teške zločine, za zapravo dijelom i umješanost Hrvatske zbog onoga što se događalo u Bosni i Hercegovini, vi ste imali da su u tjednima prije te presude se javnost pumpala pod navodnicima na potpuno krivi način. Predsjednica, odnosno ljudi vrlo bliski predsjednici, odnosno čak i neki članovi vlade kao ministrica kulture, HDZ-ova ministrica, su sudjelovali na predstavljanju knjiga Jadranka Prlića, Slobodana Praljka, Mate Arlovića, koji je govorio o pravnim aspektima Herceg Bosne, pazite, tvorevine koja je okarakterizirana kao zločinačka u presudi Prlić i drugi. Vrlo jasno, ono van razumne sumnje u jednom dugom sudskom procesu. Dakle, HDZ ima ozbiljan problem sa tim. Ja sam to rekao jako puno puta, da HDZ ima taj veliki problem. Hrvatska ima veliki problem onoga što se odvijalo u Bosni i Hercegovini. Vi znate da je to istočni grijeh hrvatske politike. Vi znate da se 93. u jeku Hrvatsko-bošnjačkog rata oglašavaju intelektualci Kris Cvić, Vlado Gotovac, Vesna Pusić i Ivo Banac, Ivo Goldstein, Slavko Goldstein, koji zapravo traže od predsjednika Republike odstupanje. Da odstupi i da zaustavi rat evidentnih žrtava Miloševićeve agresije na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. I u tom kontekstu je ova presuda tribunala u predmetu Prlić i drugi bila idealna prilika da se i hrvatska politička elita i strukture i cijelo društvo suoči sa nepobitnim činjenicama da je Hrvatska sudjelovala zaista u teškim zločinima, da je potpomagala strukture, da je sudjelovala u stvaranju nečeg što Bosni i Hercegovini i Hrvatima nikad nije bilo eminentno u Bosni i Hercegovini. Naime, oni su stvarali na jednom malom prostoru zapravo neku buduću hrvatsku državu u Bosni i Hercegovini, a zapravo izostavili su Hrvate koji su živjeli van tog područja, odnosno čak su i radili na tome da se ti Hrvati, na primjer, iz Vareša isele i da se zapravo da dođu u Hercegovinu. Vi tada imate kardinala Puljića koji piše pismo predsjedniku Tuđmanu i upozorava ga da to ne čini u Bosni i Hercegovini. Jer da je Bosna i Hercegovina, što neki nikad ne mogu shvatiti i ja ne znam u čemu je problem, je zapravo leopardova koža. Bosna i Hercegovina nikad nije bila formirana na način da je imala čiste etničke prostore. Ona je uvijek bila izmiješani prostor, prostor u kojem su jedni pored drugih živjeli pripadnici različitih nacionalnosti. Dakle, evo, dobila je svoju porciju politička stranka Andreja Plenkovića, premda Andrej Plenković osobno
Kad gledamo njegov historijat i njegov put, nije tvrdi nacionalist. To ono što zbunjuje. Zašto Plenković, ako Kolinda baš gleda ankete i pokušava vidjeti hoće li dobiti taj drugi mandat, šta će se dogoditi u tom drugom mandatu ako ga dobi, Bog zna da li išta bitnije od ovoga što se ne događa u prvom mandatu, ali zašto Plenković, probriselski orijentirani političar koji ima određenu političku kulturu, zna manire Europe, zašto on ne želi prihvatiti koaliciju za rekord? Pa to morate pitati zapravo premijera Plenkovića. On jako puno taktizira i mi smo, kao što znate, u hrvatskoj javnosti, ne znam koliko je to poznato gledateljima u Bosni i Hercegovini, u jednom trenutku nakon te kratkotrajne Karamarkove vlade, koja je bila samo ne vlada, koja je Hrvatsku zapravo, ja bih rekao, vratila kroz rikverc nekoliko koraka unatrag, vratili smo se zapravo u 90. Zapravo, ta kratkotrajna vlada je pokazala kako je moguće u jednom kratkom periodu potpuno narušiti jedan dugi proces koji se vrlo, vrlo strpljivo gradio. Govorim o zapravo mandatima predsjednika Mesića i predsjednika Josipovića, ali čak ne govorim o njima kao pojavama. Više govorim zapravo o onome, o onoj atmosferi koju su ti predsjednici potaknuli u društvu da se otvoreno priča o zločinima koji su počinili pripadnici Hrvatske vojske, da se ti zločini procesuiraju, da državno tužilaštvo na tome radi, da otvara te ladice u kojima je zapravo više manje su te stvari evidentirane i činjenice su prikupljene. Njegov mandat je veliko razočarenje, tu je puno taktiziranja i to ne samo vezano za Domovinski rat, nego i za Drugi svjetski rat. Pa mi smo imali dramu nekoliko mjeseci gdje je zapravo ploča HOS-ova sa znakom, sa ustaškim pozdravom za dom spremni stajala zapravo neposredno pored memorijalnog centra u Jasenovcu, gdje znamo što se događalo u Drugom svjetskom ratu. Hajmo vidjeti sada možemo li pomoći našim gledateljima da uđu u to naše vrijeme suodgovornosti. Hajmo vidjeti šta točno znači proces suočavanja. Kako ga vi osobno doživljavate? Pa proces suočavanja s prošlošću, ono što je ključno za njega, a to je da se prije svega sagledaju zločini vlastite strane. Da se, ja bih rekao, narodskim jezikom počisti ispred vlastitog praga, kućnog praga. I da se... Ali to je jako teško ljudima prihvatiti. Pa meni nije jasno zašto je to ljudima teško prihvatiti. Meni nije problem recimo, zapravo... Recimo, katolicima bi trebalo biti jasno jer Isus Krist kaže prvo očisti brno iz svoga oka, pa ćeš onda vaditi... Pa da, ja mislim da tu postoji pomoćnih kao što su vjernicima, religija. Ja mislim da tu postoji puno pomoćnih alata koji u tome mogu pomoći. Ne znam zašto se oni ne koriste, ne znam zašto je tako teško, ali ja ne mislim da je samo problem u ovim prostorima. Mi imamo jedan globalni proces zapravo fake newsa, gdje zapravo kad govorite o činjenicama ste smiješni zapravo i uvijek se pojavi neko ko će sa nekakvim potpuno nerelevantnim izvorom vas zapravo demantirati. Tako da nije samo problem čak ni na ovim prostorima. Problem je i generalno na evropskoj razini. Mi smo u tom kontekstu kao koalicija za rekom upozorili zapravo Evropsku uniju da je s Hrvatskom napravljen određeni propust. Hrvatska je najbolji primjer zemlje koja je ušla u Evropsku uniju, a zapravo uopće nije shvatila svoju ulogu. Ona je prvenstveno fokusirana na regiji, a pomirenje bi tu trebalo biti vrlo važno. Hrvatska je u ovom trenutku veliki problem. Ona radi probleme gdje god može. Ulazi u potpuno jeftine dnevno-političke polemike sa opet skandaloznim strukturama političkim u Srbiji. Pritom zapravo uopće nesvjesna porazne činjenice da svaka ta dnevno-politička debata, to bildanje mišića zapravo se direktno odražava na činjenicu da njihovi hrvatski državljani ne mogu doći do informacija iz Srbije o tome gdje su njihovi nestali, da onda tužilaštva bivaju zakočena, ne procesuiraju ratne zločine. I u ovom trenutku, što je nedavno izjavila gospođa Kandić, a to je da u ovom trenutku imamo suđenje o odsutnosti. Mi imamo jedan potpuno povratak na 90. I zapravo imamo jako lošu suradnju između tužilaštva Srbije i Hrvatske i to je zapravo veliki problem. Dopustite da podcrtam jednu rečenicu koju ste ponovili dva puta. Naime, u ovoj emisiji, bude li sreće,
Pokušat ću razgovarati sa vjerskim poglavarima, sa teolozima, da vidimo do koje mjere vjerske zajednice prihvaćaju ili su spremne ili registriraju pojavnost koalicije za rekom, do koje mjere pastoralni programi određenih vjerskih zajednica uključuju programe tolerancije, dijaloga. Dakle, ja bih htio podsjetiti na jedno ključno pismo Hrvatske biskupske konferencije, objavljeno povodom 50. godišnjice završetka Drugog svjetskog rata. Kardinal pokojni Kuharić je bio na čelu episkopata i oni objave vrlo važno, ne mislim da nije dosegnuto u kvaliteti to pismo još uvijek, i oni kažu u jednoj rečenici ono što ste vi spomenuli dva puta. Dakle, nije najvažnija stvar žaliti za žrtve u vlastitoj zajednici i tražiti krivnju u drugoj zajednici, nego upravo suprotno. Najvažnije je žaliti za žrtve tuđe zajednice i tražiti krivicu u vlastitoj zajednici. Jer to ne znači da umanjuješ vlastitu žrtvu i vlastite žrtve. Dakle, na koji način dokumenta ili članice kojih ima jako puno, i pojedinci i nevladine organizacije, na koji način, jer je bilo, ja pamtim u Beogradu i recimo u drugim mjestima, bilo je pokušaja da rekom razgovara sa vjerskim zajednicama. Dakle, na koji način se može ili bi se moglo da koalicija pokuša dobiti sugovornike među vjerskim zajednicama? Jeste li tu mi razmišljali? Pa naravno, ja bih rekao, mi dovoljno radimo javno i transparentno i dovoljno se naš rad vidi. Kad kažem da mi u ovom trenutku očekujemo odgovor, respons od političkih struktura i tako dalje, ne znači da mi sjedimo za nekim stolićem i čekamo kad će nas oni nazvati. U ovom trenutku i Dokumenta i Fond za humanitarno pravo rade popis ljudskih gubitaka, što je važan temelj za buduću regionalnu komisiju. Dokumenta će, ukoliko Hrvatska ne bude slučajno ušla u koaliciju za rekom, a druge države na prostoru bivše Jugoslavije da, Dokumenta će sve te podatke dati budućoj komisiji, govorimo o rekom. Ali što se tiče vjerskih zajednica, čujte, meni je, ne znam, meni je, mislim, vi ste teolog i bavite se time puno više. Ja imam malo problem jer njihove misije su duboko zasnovane na ovim temeljima. Da. Temeljima pomirenja, ako slušamo suradnje. Papu Franju. Da, ako slušamo Papu Franju, to su stvarno stvari koje su, mislim, jasne samo evanđelje kao da čitate ili svete knjige nekih drugih religija. I u tom smislu ne znam u čemu je problem. Ja mislim da je problem u toj dubokoj ukorijenjenosti, zakočenosti, zapravo u gledanju samoga sebe. Znate ono, vi u Hrvatskoj na trenutke imate taj užasan problem, a to je da je cijelo društvo, odnosno Hrvati su najveće žrtve i većih žrtava od toga nema. Što, znate, netočno. Što je naprosto netočno i što je za samu zajednicu, za samo društvo, za etničke pripadnike Hrvate, bolesna situacija. To su stvarno teški, bolesni momenti iz kojih društvo ne može disati, ne može krenuti naprijed. Znate, ono, imamo puno, ja ne mislim da je proces pomirenja zapravo odvojen od procesa ekonomske i svake druge, zapravo i svakog drugog prosperiteta. Ja mislim da su to povezani procesi. I ovo što ste vidjeli, mi naprosto u ovom trenutku u Hrvatskoj imamo toliko lošu atmosferu na svim razinama da naši sugrađani u Hrvatskoj napuštaju vlastitu zemlju. Ne osjećam se pozvanim da držim predike. Ja ih samo pozivam da nas se priključe. Naravno, mi surađujemo sa brojnim pojedincima i pojedinkama u svim religijskim zajednicama. Mi u Zagrebu surađujemo sa mitropolitom Porfirijem, koji je sjajan čovjek, koji jako puno radi na približavanju. I Mufti Hasanović je okej čovjek. Tako je, tako je. Mi zaista postoje pojedinci s kojima zaista možete raditi i koji su otvoreni i koji vrlo dobro shvaćaju zapravo koliko je taj proces važan i kroz što su sve ljudi prolazili i kako je važno tu prošlost negdje srediti da se ona opet ne bi vratila kao nekakav strašni bumerang. Ajmo biti malo konkretni. Pokušajte objasniti našim gledateljima kako bi izgledao rad te komisije. Pa ono što sam rekao ili možda nisam konkretno spomenuo, ja tu ispred sebe imam neke zadatke koje komisija
bi trebala raditi. Znači, takva jedna komisija, govorimo o REKOM-u, bi trebala prikupiti podatke o sudbinama nestalih. Ona bi trebala prikupiti podatke o slučajevima, sada čitam iz našeg statuta, ratnih zločina, pružiti detaljan opis tih zločina. Dakle, vrlo solidna baza podataka. Solidna baza podataka. Izraditi popis ljudskih gubitaka, znači svih stradalih civila i boraca. Prikupiti podatke o mjestima zapravo zatočenja. Napraviti popis svih osoba koje su zapravo bile zatočene i pritom stradale, bivajući mučene i prolazeći to torturu. Zatim, također, jedan važni segment kojeg smo također otkrili zapravo razvijajući tu debatu koju sam spomenuo, a to je javna slušanja žrtava o ratnim zločinima. Mi mislimo, i bit ću vrlo iskren, na to nas je potakla jedna zanimljiva izjava jedne od žrtava koja je izjavila, pa čekajte, i žrtva s druge strane prolazi isto kao i ja, ima identičnu priču, naravno s drugim etničkim predznakom. Mi smo u istom prostoru patnje, prostoru traženja istine i mi smo zapravo na istoj strani. To je nama bio jako važan znak kad su ljudi to prepoznali, jer smo organizirali javna svjedočenja žrtava različitih zločina, različitih etničkih skupina. Naravno, tada smo to radili u zatvorenim formatima, zvali smo medije, konferencije, a budući REKOM bi trebao surađivati s javnim servisima koji bi u nekim terminima takve priče trebali objavljivati javno, u živo programima i zapravo svima dati osjećaj zapravo da su patili, da su stradali. I ja mislim da je to izuzetno važno. Ja mislim da je to... da je REKOM posljednja prilika zapravo strukturama da prihvate zapravo suočavanje i utvrđivanje činjenice i mi smo također zapravo i komisiji i Europskoj uniji jasno naglasili i tu imamo veliku podršku Njemačke u ovom trenutku koja zapravo među rijetkim zemljama u Europskoj uniji shvaća da je regionalni pristup i da je popis zapravo žrtva u ovom trenutku jako važan i zapravo minimum zemalja na području bivše Jugoslavije da krenu naprijed. Mislim da u ovom trenutku i mi zato apeliramo i zato su, ja bih rekao, gotovo alarmantni, dramatični apeli i moje zapravo direktorice Vesne Teršelić i Nataše Kandić, kad one zapravo traže od institucija da zapravo prihvate REKOM i tako dalje. To su stvarno dramatični pozivi, jer ako itko poznaje zapravo tragičnost i svu grozotu rata. To su upravo aktivisti naših organizacija, jer ti podaci, te informacije dolaze u naše sustave, u naše baze podataka i mi zapravo komuniciramo s tim ljudima. Zapravo gotovo je nemoguće da bilo koje suđenje za ratne zločine, evo recimo nad Hrvatima sa područja Vukovara i tako dalje, u Srbiji se odigra bez Fonda za humanitarno pravo. Ja sam svjedok jednog suđenja gdje fond daje glavni support, ne Ministarstvo vanjskih poslova Republike Hrvatske ili naša ambasada u Beogradu, nego aktivisti Fonda za humanitarno pravo koji mogu i sudjelovati u takvim procesima kao strana u postupku zapravo bildaju, daju podršku žrtvama. Tako da je to zapravo, ja bih rekao, u ovom trenutku stvarno dramatični posljednji apel, jer prolazi vrijeme i zapravo gube se i svjedoci rata, pa time zapravo i neki važni elementi u tom mozaiku ratnih zločina i stradanja. Htio bih da emisiju završimo s vaše i s moje strane u osobnom tonu. Uh-huh. Ja ću na kraju napraviti jednu malu ispovijest. Vi ćete dopustiti da ja malo privatiziram ovu emisiju, ali to je prvi puta i nikad više. Kažem, prošlo je 20 godina od kako smo se ovako viđali preko ekrana i meni je to jako važno napraviti, ali prije toga hoću vas pitati. Bili ste u sudnici u Hagu kad se Slobodan Praljak ubio. Kako je to izgledalo? I što je to vama kad ste to, tu večer ste se vratili u hotel, imali ste javljanje za televiziju, kad ste se vratili u hotel, kad ste legli i kad ste razmišljali o tom činu u kontekstu svega ovoga što vi radite 10 godina? Kako ste se osjećali? Što vam je prolazilo kroz glavu? Biću iskren, osjećao sam da su žrtve uskraćene za pravdu. To mi je bio prvi osjećaj. Drugi osjećaj je bio da je to možda, znate ono, kad slušate Milorada Dodiga ili Aleksandra Vučića ili neke druge političare iz hrvatske strane, neovisno, koji cijelo vrijeme zazivaju rat kao evo samo što nije došao i tako dalje,
Također sam se i prepao, ne znam, da bi, ne znam, recimo u Mostaru moglo doći do sukoba i stvarno iskreno sam mislio da bi to mogao biti neki okidač da napokon ono svi ti najavljivači i bukači rata krenu u akciju. Tako da u tom pogledu to je jedno, naravno, po Praljka tragično ljudsko, tragični ljudski čin, ali on pokazuje zapravo cijelu tu kulturu koja nam je nametnuta. A to je ta kultura junaštva, kultura zapravo nesuočavanja i nesolidarnosti. I nesolidarnosti, sebičnosti, fokusiranosti samo na sebe, na vlastitu žrtvu. I u tom pogledu, naravno, suosjećao sam i sa obitelji ratnog zločinca Praljka, jer sam eto imao i igrom sudbine slučaj da s njegovom suprugom vidio sam je na jednoj tribini koja je bila nekoliko tjedana prije presude. Tako da u tom kontekstu to je jedno strašno iskustvo, ali osjećaj da žrtve nisu dobile pravde, taj osjećaj me i do danas drži. Hvala, Eugene. Ja ću sada napraviti jedno malo suočavanje s prošlošću. Naime, vjerovatno znate iz nekih intervjua i bio sam gost Senada Hadžifejzovića prije par mjeseci. Znate da je moj otac u Argentini, Adolf Pilsel, služio Anti Paveliću kao tjelohranitelj. Rekao sam i pokazao sam, ja ću vam svaki puta donijeti neku knjigu. Ovo je moja najnovija knjiga, zove se Povratak Adolfa Pilsela. Može se naći ovdje u knjižarama u Sarajevu. Ovo je moj otac u Jasenovcu. O tome ćemo u drugoj emisiji sa Dinom Mustafićem. Dakle, ja imam jedan dug prema ljudima Sarajeva. Naime, moj djed Jakov Pilsel je gradio za Wehrmacht u Drugom svjetskom ratu ove bunkere oko grada iz kojih je Karadžić zajedno s Mladićem pucao po vama, po ljudima, simbolički rečeno, Bosne i Hercegovine, ali osobito po vama iz grada Sarajeva. Sad sam bio u Argentini i našao sam u ostavštini mojih djedova koji su se družili s Pavelićem u Argentini, našao sam ovo nacističko odlikovanje. Ne znam da li ova kamera iza mene može to uloviti. Malo mi se tresu ruke jer sam emocionalno uzbuđen kad govorim o ovim stvarima, jer s jedne strane se sramim, a s druge strane to treba kazati. Ovo nacističko odlikovanje je moja baka Roza Pilsel dobila od Hitlera. To je jedno nacističko odlikovanje koje su mnoge žene dobivale, brončano za žene sa petero djece, srebreno za ove do sedam, zlatno za žene sa osam i više. Baka ga je dobila i nije ga ostavila u Europi, nego ga je ponijela u Argentinu i čuvala je do smrti. Ja sam to našao sada među stvarima naše obitelji u Argentini. Držeći ovo nacističko odlikovanje u rukama, ja se želim ispričati Jevrejima, Židovima, kojima su članovi moje obitelji učinili zlo. I mislim da bi to, kad bi svako od nas, rekla jedna gospođa u anketi, kad bi svako od nas napravio taj korak da ponudimo ruku drugom čovjeku, možda bi se ipak stvari mogle pokrenuti. Dakle, evo, ja se nadam da ste vi zadovoljni s ovom emisijom, s ovom prvom emisijom u našoj seriji Vrijeme suodgovornosti. Ja sam jako zahvalan vama, Eugenu Jakovčiću, što ste došli iz Zagreba, potegli. I pozivam vas da, ako vas je zanimala ova tema, ako želite produbiti, ako nas želite pratiti, naravno, nećemo se baviti samo ovime, nego duhovnim temama općenito, nas pratite iduće subote u ovom terminu, naš gost Dino Mustafić. Dobrota vaša, neka vas prati. Hvala lijepa.